Za mene ova situacija nije neočekivana. Ja sam u svakom slučaju očekivao lošeg ishod i uključio sam se u cijelu tu stvar upravo zbog toga da ljudima kažem tko stoji iza svega, kamo sve to skupa ide i nisam iznenađen. Samo sam mislio da će gospodari kaosa ipak igrati na HDZ jer su ovi dobro odigrali za njih igru, rasprodali su cijelu Hrvatsku pa sam mislio da će onda nagraditi svoje sluge. Dakle, odlučili su se za izazivanje totalnog kaosa kroz SDP, jer SDP i kompanije i crveni ne mogu napraviti ništa osim izručiti Hrvatsku do kraja, smanjiti broj radnih mjesta, izazvati veći kaos i tako dalje. Dakle, gospodari kaosa koji su uložili u propagandu, koji su uložili u ljude i tako dalje, odlučili su se da se u Hrvatskoj stvore kaos, da u Hrvatskoj stvore velike nemire i nije čudo što su naoružali policiju jer su dobro izračunali da će biti vrlo gadno u tekućih godinu dana, možda i duže. Pa neka nam se Bog smiluje, jer sjetimo se kada je Galbraith išao četnicima u Knin, on je imao potpis da četnici imaju pravo na vlastitu monetu u Hrvatskoj, da četnici imaju pravo na vlastitu samoupravu i tako dalje, a Martić ga je potjerao na kišu jer je vjerovao da je to za Srbe sve prevara, jer nije vjerovao ni svojim saveznicima, Amerikancima, Englezima. Dakle, Bog kroz budalaštinu ljudi preokrene povijest u korist Hrvata, pa će se valjda to sada dogoditi i ovdje, ali sigurno je da će Hrvati platiti jednu određenu cijenu koja će ih povući za idućih 50 godina, a možda i do kraja povijesti. Hvala.